Cijenjeni gledatelji, pred vama su posljednje ovotjedne Kroinfo vijesti. Na svim fakultetima i visokoškolskim ustanovama u Subotici još uvijek ima mjesta za upis brucoša. No slobodnih mjesta će po svemu ostati i nakon četvrtog upisnog kruga. Na Visoku školu za vaspitače i trenere upisalo se 115, na Učiteljski fakultet na Mađarskom 26, na Građevinski fakultet 38 brucoša na budžetu i 23 samofinancirajuća, a na Ekonomskom fakultetu pak samo 170 studenata. Ovo je veliki pad brucoša u odnosu na ranije vremena. Koncem rujna u Franjevačkoj crkvi proslavljena je svetkovina Svetoga Mihaela, Gabriela i Rafaela Arkanđela, što je i proštenje te crkve. Kako je Sveti Arkanđeo Gabriel zaštitnik telekomunikacija u Katoličkoj crkvi, gvardijan Zdenko Gruber predvodio je misu na kojoj je udjeljen blagoslov mobitelima, tabletima i drugim savremenim računalno-komunikacijskim uređajima. U izjavi hrvatskim medijima objasnio je zašto. To nije sad nekakva magija, sad ćemo mi, ne znam, nekakav magijski obred obaviti, sad odjednom će telefoni postati bolji ili ne znam ljudi. Ne, to je jedan Božji poticaj, to je blagoslov i ljudi koji se služe i tih sredstava, dakle, da se njima bolje služe, da to ne budu, kako sam čuo zgodno od jednog oca, zaglupljivači, nego nešto što će nas razvijati i gdje ćemo mi na pozitivan način razvijati sebe i druge sa kojima smo u komunikaciji sa tim telekomunikacijskim sredstvima. Dakle, crkva je oduvijek blagoslivljala sredstva kojima su se ljudi služili, plugove, traktore, kombajne, automobile, tako? I crkva treba ići u korak sa sadašnjim vremenom, pratiti ljude danas. Jednostavno, mi želimo da unesemo Božji blagoslov u korištenje tih sredstava. Meni je, recimo, osobno jako važno da se ljudi zapitaju kako koristim ta sredstva. Koristim li ih na ispravan i na dobar način? Jer sva je tehnika dobra ako se dobro koristi. U odnosu na ranije godine više djece pohađa predškolsku ustanovu Naša radost, jer se konstantno radi na proširivanju kapaciteta. Ovoj ustanovi u gradu i okolici pripada 54 objekata, a rad se odvija u 196 skupina na mađarskom, srpskom i hrvatskom jeziku te u dvojezičnim grupama. Sa skoro 4000 djece uzrasta do 7 godina bavi se skoro 40 medicinskih sestara i preko 300 odgojitelja i odgojiteljica. Ovoliki broj djece nije zabilježen od kako je utemeljena Naša radost. Trenutačno se u zgradi mjesne zajednice Aleksandrovo zahvaljujući donacijama grade jaslice. Radovi napreduju brzo, plan je da se objekat završi još tijekom ove školske godine. Imaće oko 60 mjesta, a nakon 3 desetljeća to će biti prve nove jaslice u Subotici. Organic Bridge je projekt financiran iz projekta Europske unije teritorijalne suradnje Interreg IPA Hrvatska-Srbija. U projekat su uključena 4 partnera, među kojima je i Subotica, dok je grad Valpovo nositelj projekta. Ravnateljica Lokalne razvojne agencije grada Valpova Lidija Maurović-Koščak ispričala nam je misiju ovoga projekta. Misija projekta je zapravo znači da upravo to da stvorimo, znači mi želimo stvoriti preduvjete da se organska poljoprivreda razvije jače i bolje i na način da znači djelujemo na ključne segmente, a to su tržište, viši stupnjevi finalizacije, povećanje znanja, informacija, lakšu dostupnost istraživanja i znači prije svega razmjenu dobrih iskustava i praksi. A mi s ovim projektom zapravo želimo pomoći daljnji razvoj ekološke, odnosno organske poljoprivrede u pograničnom području. Poštovani gledatelji, gledali ste Kroinfo vijesti. Hvala na pozornosti i ugodan vikend.